Evo prijatelji, naši 29. ovoga mjeseca u Zaječaru sviramo Vlatko Stefanovski trio. Ja pojačan sa mojim prijateljima koji su ono, članovi moga benda. Imamo jedan repertoar koji je poseban za ovu priliku. Sve to sviramo ovo ljeto samo tri puta u ovoj formaciji. Sviramo pjesme koje su bile na albumu Ljudi zviri beštim je Mirakul i ove sve koje je Vlatko obilježio, i eto ja imam tu čast prvi put biti pjevač najvećih hitova grupe Le Bisor, što mi je uvijek bio san kad sam bio dijete. Tako da mi je to, eto, veselim se svima koji će biti tamo i mislim da će koncert biti super.